Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Deseci tisuća ljudi u koloni sjećanja. Suze i emocije pod geslom Vukovar, moj izbor i u dobru i u zlu obilježava se 32. godišnjica vukovarske tragedije i stradanja u Domovinskom ratu. U koloni 150 tisuća ljudi. Mogu vam reći da živimo dalje. Ja dolazim evo svaku godinu, a kad ne bude mogla, imam dva sina i šestero unučadi. Oni će zamijeniti babu i poginule naše. Ostanite s nama, u Dnevniku donosimo i ovo. U Vukovaru prisutan državni vrh. Premijer i predsjednik se rukovali i političke nesuglasice, barem danas, ostavili po strani. Uživo iz Vukovara, Jelena Bokun. Mirno i dostojanstveno i na obilježavanju 32. obljetnice stradanja civila i branitelja u Škabrnji. U koloni više od 25 tisuća ljudi iz cijele Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Izrael naredio evakuaciju bolnice Al-Shifa, ali po prvi put južnog grada Khan Yunisa u pojasu Gaze. Zračni napadi snaga i na zapadnu obalu. Hamasovo ministarstvo objavilo više od 80 mrtvih u dva napada na izbjegličke logore. Dramatična snimka uhićenja hrvatskog vođe međunarodnog narkokartela Nenad Petrak, pa u Turskoj splitski USKOK ga tereti da je trgovao tonama kokaina. Vukovar je obilježio još jednu tužnu godišnjicu. 25. kolona sjećanja mirno i dostojanstveno prošla ulicama grada heroja. U njoj je sudjelovalo 150 tisuća ljudi koji su hodali od memorijalne bolnice do groblja. Nepregledna kolona sjećanja. Prvi u redu i oni koji su prije 32 godine bili prvi u obrani Vukovara, kao i obitelji poginulih i nestalih branitelja. Ovo nije nikakva kolona. Ovo je hodočašće za nas, jer to hodočastimo sa molitvom za sve one koji danas nema. Jer praktično neke ljude koje se fizički ne vidi, oni su sa nama u našim srcima. Tražim mog muža Marina Kušića koji je ubijen u Sotinu. Znamo da je ubijen tamo, ali ne mogu naći kosti. Najžalosnije je to, bar da mogu kost naći, da imam jedan grob i da mogu doći na grob, da imam gdje svijeću paliti. Što su sve prolazili dok su branili grad, tiho su se na čelu kolone prisjećali pripadnici HOS-a, a sjećanja na vukovarskog heroja Jean-Michel Nicolier još su živa iza njegova brata. Osjećam se tužno, ali mi je zadovoljstvo što hodam ovom kolonom i što sam vidio svoje prijatelje. 150 tisuća ljudi prema procjeni grada Vukovara ove godine slilo se u grad koji se tri mjeseca uporno borio s brojnim i naoružanim neprijateljem. U 5,5 kilometara dugoj koloni i mladi i stari. Jeste li prvi put u koloni ili? Jesam, ja jesam. I kakav je osjećaj, evo, koji je vaš motiv glavni? Pa, evo, da odamo počast žrtvama. Šibenika. Šibenika? Da. Bili ste već ranije? Ja sam privatnoj režiji, a sad sam došao prvi put na današnji dan, na ovu obljetnicu tužnu. Kao i kod većine ljudi, miješaju se emocije tuge i ponosa. A gledajte, zasigurno su to pomiješane emocije sa ponosom, sa slavom, ali evo, s druge strane, jedna tuga i prisjećanje na sve ono što smo prošli, što smo proživjeli. Na putu od bolnice do memorijalnog groblja, vukovarski vodotoranj, simbol otpora, nezaobilazna je stanica. Mi smo prvi put ove godine došli i dolazimo, mislim, iz Livna smo, ali smo iz Frankfurta i dogovorili smo se sa prijateljima, pokupili smo njih u Augsburgu i došli smo tu. I preporučio bi svima, stvarno, ovo je nešto nevjerovatno
jednostavno smo bez riječi. Ponosno na ove ljude što su za ovaj grad napravili, za državu, svaka čast. Nije mi prvi put, dolazila sam dosad nekoliko puta, nisam bila niti jedan put u koloni sjećanja do ove godine. Ovaj put sam došla sa svojim sinom Nikolom, jednostavno da on vidi što znači za mene Vukovar, nešto veliko, nešto sveto. Ovdje smo jednostavno došli da se poklonimo svim žrtvama. Mnogi se žele popeti na Vidikovac na koji su prije 32 godine, riskirajući svoje živote, svake večeri dizali hrvatsku zastavu. Dvojica hrvatskih branitelja Smitnice, Ivica Ivanika i Hrvoje Đalto. Oni su bezbroj zastava postavili, a zastave je šila od pokojnog Ivice, mama. Ona je od razno raznih krpa, kad više nije imala zastave, onda je od razno raznih krpa izvlačila od ko zna kuda, i žena je šila, vjerno, znajući isto da čini. Na memorijalnom groblju odana je počast svim stradalima. Supruzi i sinu legendarnog zapovjednika obrane Vukovara, ovo su osobito teški dani. Su i dva sina ostala s njim, znate onda koliko je bio brižan i otac i suprugi. A volio i te svoje dečke i mislim cijenio je svakog branitelja, možda čak više nego sam sebe. Ništa nisam imala loše u životu s njim. Kuću smo stvorili sa 10 prstiju. Osjećaji se miješaju, tuga i ponos. Došli smo evo da obilježimo i ovu obljetnicu stradavanja grada Vukovara, da se poklonimo našim suborcima, našim očevima, našoj braći, prijateljima, tiho i dostojanstveno. I evo, nadamo se da će sve biti u redu. Položene su i zastave uz 938 bijelih križeva koji predstavljaju broj ekshumiranih žrtava. 25. kolona sjećanja još jednom je prošla gradom heroja. Njihova žrtva i 32 godine nakon pada grada se ne zaboravlja. Mateja Klišanin, N1 Vukovar. U Vukovaru je naša reporterka Jelena Bokun. Jelena, nikad više ljudi u Vukovaru, sve je prošlo mirno i dostojanstveno. Tako je, dakle, čuli smo, prema procjenama 150 tisuća ljudi hodalo je danas vukovarskim ulicama. Zaista impresivna kolona sjećanja. Sasvim sigurno da je tome doprinijela činjenica da je bila subota. Inače, znamo da je današnji dan proglašen državnim praznikom, tako je već pune 4 godine, ali ipak sada je palo i na subotu. Uz to imali smo zaista sreće s dobrim vremenom. Iako su bile niske temperature, sunce je zapravo pratilo ljude iz kolone sjećanja čitavim putem, tako da možda i zbog toga, ali sigurno je da su ljudi koji su stigli u Vukovar zapravo svi imali taj jedan cilj. Svi su htjeli zaista odati počast onima koji su živote izgubili i u Vukovaru, ali zapravo i za vrijeme cijelog domovinskog rata. Uz neke manje incidente, bilo je tu povremeno izvikivanja za dom spremni, ali tek sporadično, zapravo sve je prošlo zaista mirno, dostojanstveno, bez ikakvih incidenata, točno onako kako bi trebalo biti, iako su evo ranije se spominjala priča o moguće dvije kolone ili nešto slično. To se nije dogodilo. Svi su bili jedinstveni, baš onako kako bi to trebalo na današnji dan. Grada, s njim je na izgled stalo i politikanstvo. Oni koji su se tjednima prozivali i optuživali, danas jedni pored drugih pozivaju na jedinstvo. Definitivno mislim da je situacija dozrela, da smo to i pokazali, da će na današnji i jučerašnji dan sve proći u Vukovaru u redu. U grad heroj, u grad svjetionik hrvatske slobode, simbol domovinskog rata. Nadam se u zajedništvu i sa iznimnom čašću da možemo pozdraviti na ovaj način one koji su najzaslužniji za hrvatsku demokraciju i slobodu. No, u svom jedinstvu opet su uspjeli naći način da, usputno spominjući HOS i SDSS, opet udare jedni po drugima. I to sam govorio u kontekstu da se mora znati tko je Vukovaru domaćin. Čuli smo različite tonove, pokušaje da neko drugi igra ulogu domaćina. Nevjerojatne su mi činjenice, znate, kad neko, nevjerojatna i bahatost kad netko dođe, bilo kom danas ko živi u Vukovaru, pa mu docira sa strane da on politizira Vukovar. I to rade ljudi koji će doći danas u Vukovar i nema ih 364 druga dana. Mnogi mislim, nevjerojatno. On ima mjesta za svakoga ko se dolazi pokloniti žrtvama velikosrpske agresije na Vukovar i Hrvatsku. Nikada nisam rekao ja ili bilo ko od mojih suradnika ni iz Vukovara dijelili ljude po nacionalnosti. Na tezi
puzajuće velikosrpske agresije. Znači sad više nije oružjem, sad idemo iskrivljavati prošlost Vukovara. To tako ne ide i taki doista... I evo, hvala što su ih poslušali, volje neka zaobiđu Vukovar, jer to su provokatori. Pa gledajte, puno toga je rečeno, kao što sam već kazao, što nije trebalo biti izrečeno. Danas je dan kada zaista treba nastupati promišljeno, odgovorno i koncentrirati se zaista na obilježavanje sjećanja na žrtvu Vukovara, na žrtvu Škabrnje i na sve žrtve iz Domovinskog rata. Dakle, danas ne treba govoriti o podjelama, bit će vremena za političke bitke, ali zaista danas pozivam sve da budu dostojanstveni. Čini se da je ta poruka stigla i do predsjednika i premijera. I u HDZ-u i u Domovinskom pokretu postoje ljudi koji danas, u koloni, ne razmišljaju o političkim sukobima. Oni su prošli one prave, ratne. Nekom se borili za kuće, zgrade, ceste, nekom se borili za ljude, da sačuvamo ljude. Nismo gledali nacionalnost, među tim ljudima u podrumima bilo je i ljudi srpske nacionalnosti, jednako smo se odnosili prema svima. Ali smo svaki dan, svako večer slušali 3 mjeseca grmljavinu, što je nevjerojatno bilo, to je grmljavina, kao u daljini kad čujete, kad dolazi nevrijeme, čujete grmljavinu, a ta grmljavina je bila bombardiranje i granatiranje Vukovara. To smo slušali iz dana u dan. Političari u koloni pristojni, no sve što su 2 tjedna prije u javnom prostoru izgovorili, čuli su građani. Bojali se da je njihovo zaoštravanje moglo utjecati na 150 tisuća sudionika kolone. To su sad, dosta su apstraktne te priče. Imali odgovornosti političara, mislim da nije, trebali bi jednu emisiju imati sjest pa razgovarati o tome. Postupa po svojoj savjesti. Dakle, svatko mora odgovarati za ono što čini i što izgovara. Ali nije. Nikad dulja kolona sjećanja prošla je bez incidenta. Ipak ZDS povici tu i tamo su odzvanjali. Politikanstvo ipak svedeno je na minimum. Jedna je kolona čije je mjesto iznad dvije Hrvatske o kojima političari pričaju. Lekcija iz koje oni koji dijele još uvijek moraju učiti. Ema Bašić i Ilija Radić, N1 Vukovar. Vidjeli smo dakle kako je izgledao i taj politički dio, a nažalost ove godine se zapravo upravo o tome najviše govorilo proteklih nekoliko tjedana. Znamo kako je sve započelo zapravo apelom ili molbom, kako je to sam rekao, gradonačelnika Penave, koji je govorio o tome tko je dobrodošao u Vukovar, tko nije, odnosno tko ne bi trebao doći. Tu je sve započelo i onda smo sljedećih nekoliko tjedana imali reakciju na reakciju. Sve o čemu se govorilo jest hoće li eventualno biti ponovno dvije kolone kao što smo imali slučaj 2013. godine. Ono što smo imali bila su dva plakata, onaj službeni i onaj neslužbeni, i tu su se zapravo lomila koplja. Na kraju, evo, vidjeli smo kako je sve izgledalo. Pozdravi, rukovanja, ponešto razgovora, negdje bez razgovora, ali svakako vrlo pristojno i bez ikakvih tenzija. Tako je naravno i trebalo biti, ali pitanje je zašto je uopće do tog zaoštravanja došlo i nije li moglo i ovaj dan proći bez političkih prepucavanja, odnosno svega onoga čemu smo svjedočili proteklih nekoliko tjedana. Hvala ti, Jelena. Iz Vukovara uživo, Jelena Bokun. Više tisuća ljudi okupilo se na obilježavanju 32. obljetnice stradanja civila i branitelja u Škabrnji. Tamo i Vesela Šegvić-Kordić. Vesela i u Škabrnji obilježavanje obljetnice proteklo mirno. Ljudi i dalje tragaju za pravdom. Tako je, mirno, dostojanstveno i spokojno možemo slobodno reći da je prošao ovaj današnji dan obilježavanja u Škabrnji. Ono što svakako treba naglasiti je da obitelji još nakon 32 godine i dan danas traže pravdu. Mogli smo čuti danas i od samoga ministra Ivana Malenice kako je i on nezadovoljan sa načinom na koji se procesuiraju zločini koji su počinjeni u Škabrnji. Isto tako, 32 godine na pravdu čekaju sve obitelji. Prije 32 godine Kninski zloglasni bataljon ušao je 18.11.1991. godine u Škabrnju. Prvo se u 7.30 sati izveo topnički napad, potom su žene, pretežito djeca i stariji ljudi, sakrili su se u svoje kuće, u svoje podrume. 200 ljudi od 1700 ljudi koliko je tada Škabrnja brojala stanovnika branilo je Škabrnju, nije uspjelo obraniti. Tada su oni ušli u Škabrnju i taj dan pobijeno je 40
i 8 civila te 15 hrvatskih branitelja, a do kraja je ubijeno, odnosno umrlo oko 86 stanovnika ovog ravnokotarskog malog gradića, maloga mjesta. Kako je to sve danas izgledalo, tko je sve došao i što su nam kazali Škabrnjani, pogledajmo u prilogu. Gotovo 25.000 ljudi koračalo je ulicom 18. studenog 1991. Kolonu su predvodile obitelji preminulih i branitelji Škabrnje. U ovoj ulici gotovo da nema obitelji koja toga dana prije 32 godine nije bila zavijena u crno. Imala sam mamu i brata, su mi ubili u 7.30 sati ujutro. A mi smo bili u Los Angelesu pa su nam javili, tako smo tugu i bol tamo. Ista je kao i onda prije 32 godine. Peka Bilaver. Za svakog od njih po jedna ruža. Dumica Gospić. 48 civila i 15 branitelja. Svatko je za svojim dana zaplakao. U koloni su se vijorile zastave brojnih braniteljskih udruga, a iza njih mnoštvo iz svih krajeva Hrvatske, ali i Bosne i Hercegovine. Osjećamo se ponosno i došli smo iz Hercegovine na taj dan u Škabrnju da odamo počast svim žrtvama u Škabrnji. Ponosno i tužno. Bio sam u ratu, ali nisam niko izgubio, na sreću. Učestvujemo, došli smo dati počast svoju svijeće i pozdraviti svoje prijatelje. I nije se samo hodalo. Za žrtve Škabrnje i ove se godine trčalo. Obišli smo mjesta koja su nažalost patila u Domovinskom ratu, odali smo počast na spomenicima i eto. Tako rekli par lijepih riječi, oni koji su nas dočekali, mi njima, i širili ljubav i radost putem sporta. Svrha kolone poslana i poruka. Današnja je poruka da mi Hrvati jednom moramo i za svakda biti svjesni onoga što smo činili i da nam ne može manjina određivati što ćemo mi raditi. U Škabrnji su se okupili i političari. U ime premijera potpredsjednik vlade Oleg Butković s ministrima, a u ime predsjednika predstojnik ureda. Politici i izborima ovdje danas nije mjesto, slažu se svi. Žrtve koje su i ljudi koji su ovdje izgubili živote, njih 86, uključujući i ovaj današnji dan 1991. ali do kraja rata, mislim da nam ne daju za pravo da se na današnji dan bavimo politikom, nego da dođemo ovdje u miru i dostojanstvu. Mislim da je 30 godina nakon rata, bez obzira na sve skupa, trebalo bi neke stvari staviti sa strane i trebalo bi početi normalno živjeti. No Škabrnjani to ne mogu, dokle god se ne proglase krivima oni koji su zločine počinili. A tu je i pitanje nestalih iz Domovinskog rata. Mogu istaknuti evo, da nismo zadovoljni sa presudama, pogotovo Šimatoviću i Stanišiću, koji nisu zapravo presuđeni za zločine koji su počinjeni ovdje na području Škabrnje i Nadina, a trebali su biti. Ključ za to je prvenstveno Srbija i zadaća svake hrvatske vlasti je inzistirati i poduzeti sve što je moguće u odnosu na Srbiju da bismo dobili podatke o tome. Jer dok se ta priča ne završi, mi jednostavno ne možemo cijelu našu ratnu priču zbog svih stradalih i zbog njihovih obitelji. Pravda i istina. Najmanje je što ovi ljudi zaslužuju. Vesela Šegvić-Kordić, N1 Škabrnja. Sve strahote toga dana 18.11.1991. na svoje oči vidio je moj današnji gost Zoran Ražov, danas zvonar u mjesnoj crkvi. Gospodine Zorane, taj dan kad ste došli, možete li nam opisati što ste sve vidjeli, kakve ste strahote sve vidjeli kod svojih sumještana koji su nažalost preminuli toga dana? Može, dobro večer vama i svima vašim gledateljima. To su bile onda nemile strahote i paka. Ko nije prošao paka ne zna što je to. To su nemile bile strahote, u selo je ušlo 29 tenkova, oni su ubijali i djecu i starce i nečad i sve. Koji kod ostao tu, on je bio ubijen, koji je uspije pobići, on je pobiga. Tu su sa sve četiri strane, to je padalo po 100-200 granata u jedan put. Nije to jedna, pa dvi, pa tri, neka po 100-200 granata to je padalo.
Kažu gotovo nema kuće koja nije obavijena u crno bila toga dana. Kakve ste sve ljude viđali, o kakvim se bestijalnim činovima tu radili? To su bila velika zvjerstva. Velika zvjerstva meni, iz moje obitelji, od moje majke su bili oca i majku. To su bili starčadi. Did je bio 10. baba je bila 14. godište. Ostali su tu u svojoj kući. Misli da neće niko dirati. Onda su njih pozavezali sa bodovom žicom skupa i zavezali njih za konja i vukli po avliji. Kad su više iznomogli, onda su ubili njih i konja skupa na avliji. I onda smo ih našli tu kad su ih predavali dolje na Musopstan. Četnici dovezli na Musopstan i onda su ih uzadar dovezli na patologiju. Ja sam ih raspoznava. Ljudi... ste ih identificirali, sve ste vidjeli. Sve jednoga. Sve ste vidjeli. Kako sve. Živite s tim? Spavate li teško noću? Vraćaju li vam se te slike? Ovako, najviše mi je to kad dođe ovaj dan, onda me te strahote vataju i te slike mi dolaze pred oči. Većinom kad su ovi dani i to kad te obitelji poznani sve, ljudi su bili bez udova, bez glava, bez ušiju, kidali su ljudi na uši jednom tu našom sumještanu, su otkinili uho i zamotali ga u novine i stavili u džep. Evo danas mirno, dostojanstveno, spokojno, možemo slobodno reći kako na današnjem obilježavanju nije bilo nikada više ljudi nego danas u Škabrnji. Gotovo 25.000 ljudi stiglo točno, je danas. Točno tako. Na današnji dan. Kao prvo, to je neradni dan i subota. Bude tu svake godine dosta, a ove godine je bilo najviše. Najviše. Nikad više nije bilo kao ove godine. Jeste sretni što je bilo toliko ljudi? Da, i presretni i sretni. Sad smo u našoj ponosnoj Škabrnji, mi smo jako presretni. Evo, kažu brojni ljudi, pogotovo obitelji preminulih, da još uvijek čekaju pravdu. Čekate li je i vi? Čekamo. Niko za Škabrnju nije odgovara. I nikad ti naši sumještani Srbi, pravoslavci, niko se nikad nije pokajao za učinjenje što je Škabrnju napravio. Niko. Nikad. U Škabrnju je svak dobro doša ko se pokaja i ponizi, a oni se nikad nisu pokajali, niko od njih. Oda su ubijali, pljačkali, nosili stoku, pljačkali kuće, palili, starčad ubijali, sve što su radili. Niko se od njih nikad pokaja. Nikad. Bila je i prije ovoga dana potpisivala se i peticija da SDSS-ovci ne dolaze ovdje na današnji dan, na kraju nisu ni došli. Jedan od razloga je to što se, kako neki kažu, nisu ni za što ispričali. Nisu se ispričali ni pokajali. Ne mogu oni svrstavati sebe i nas. Mi smo svoje kuće branili, a oni su bili agresori. A niko se nikad za to nije pokajao. Oni svi su dobro ovdje došli, a ako ne dolazi dobra srca i ne dobro namjerno, ne treba dolaziti. Ako se oni ispričaju i ako se pronađe krivac, odnosno ako se osudi onaj tko je kriv za ove zločine i sa jedne i sa druge strane, kada možemo očekivati neko zatišje među odnosima, nekakvu pomirbu? Očekujete li da se ikada može dogoditi mir između ova dva naroda? Biće te pomirbe, ali te jako teško. Jako teško, jer ako s nekom ti ubije 4 članak, na primjer 3 brata u kući, to jako teško. Oprostiti može se, ali pomiriti nikako i zaboraviti. To je jako teško. Oni se nikad, oni to kada to ništa se nije desilo, hrvatski vojnik nikad nije išao u Srbiju pljačkati, paliti kuće, a njoj su svi srpski vojnici, Šešljovci, Arkanovci dolaze ovdje i palili, ubijali, pljačkali, svašta radili. Svakakva zvjerstva. I ne mora se to nikako zaboraviti. Gospodine Ražov, puno hvala na ovome, na ovome razgovoru. Evo toliko toliko za sada od nas iz Škabrnje. U Škabrnji je trenutno zatišje. Jedino što se može vidjeti u ovom silnom mraku su upaljene svijeće diljem ulica Škabrnje. Hvala ti, Vesela. Bila je ovo Vesela Šegvić-Korčić. Jutro su izraelske snage preko razglasa naredile evakuaciju bolnice Al-Shifa i zato su civilima i osoblju dali sat vremena, izvijestio je novinar Franz Presa. Raseljeni i ranjeni su pješice krenuli prema obali. Istovremeno, izraelska vlada poziva stanovništvo Južne Gaze da se presele, a u noćnim napadima ubijeno je najmanje 5 Palestinaca na zapadnoj obali i 26 u Khan Yunisu. Pješice su napustili bolnicu. 2000 raseljenih i ranjenih koji su tamo potražili zaštitu i skrb morali su pobjeći iz Al-Shife nakon što je izraelska vojska naredila evakuaciju. Akadat indu la, yani qad a'zar man adar.
كل من أنا في المستشفى عليه خروج باستثناء المصابين، الطبيب الجراح، بعض الطواقم الطبية وبعض طواقم التمريض لرعاية المصابين. طبعا ناهيك عن أنه قبل الناس ميتة لا حد بتفنهم ولا حد متنور عليهم ولا أكل ولا شرب ولا حاجة، لا في دكاترة ولا في حاجة. 450 pacijenata koji se ne mogu micati ostalo je u bolnici, a palestinska ministrica zdravstva pozvala je Izrael da ih premjesti u druge bolnice. U više navrata Izraelci su pretraživali bolnicu u potrazi za militantima. Tvrde da je zapovjedni centar Hamasa skriven ispod Al-Shife. Hamas i osoblje najveće bolnice u Gazi negiraju optužbe. U međuvremenu Ministarstvo zdravstva Hamasa objavilo je danas da je poginulo više od 80 osoba u dva odvojena izraelska napada na izbjeglički logor kojim upravlja UN na sjeveru pojasa Gaze. Istovremeno Izrael je naredio evakuaciju i građana na jugu Gaze u Han Yunisu. Ana ulad amti amti ulad ha ulad ulad ha shaqat hamad kullu mustashhadu la ilhum ilaqa la muqawama wala ilhum ilaqa bi ay haja darabuhum thalath sawarikh min al matbakh min al ghurah ashan ma hadish yitla minhum aish hadul nas kanu barra waju ala Gaza sakanu fi Gaza. Prvi let s ozlijeđenom palestinskom djecom iz Gaze koje je potrebna medicinska pomoć sletio je u Abu Dhabi. Zrakoplov je prevozio oko 15 djece i njihovih obitelji, a stigao je iz Egipta. Ujedinjeni Arapski Emirati planiraju dovesti oko 1000 žena i djece iz Gaze na liječenje u svoje bolnice. في عملية برجلية الثانية بصبعين في برضو بدات الليكتومية. صرت مرتاح أكثر إنه تركت غزة ومشيت لهون؟ آه صوبين فيعني أنا سايباهم وأساسا ما فيش اتصال بيننا وبينهم لا على النت ولا على التواصل بالتليفون لأنه مقطعين كل التواصل. A Izrael je započeo zračne napade i na zapadnu obalu. Najmanje je petero poginulih i dvoje ozlijeđenih u napadu za koji Izrael kaže da je akcija protiv napadača koji su planirali napade. A na tisuće ljudi, većinom članova obitelji otetih Izraelaca, nakon petodnevnog marša od Tel Aviva stigli su u Jeruzalem kako bi izraelskom premijeru poručili da što brže oslobodi 240 taoca koje su zarobili Hamasovi militanti. U ratu koji sada traje već 6 tjedana, a u kojemu je poginulo preko 13.000 palestinaca, okupirana zapadna obala sve više područje eskalacije tenzija. Nataša Vidaković, N1. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu zajedno sa policijskim službenicima granične policije Bosne i Hercegovine na međunarodnom aerodromu Sarajevo slobode su lišili muškarca zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio krivična djela organiziranja terorističke grupe, protuzakonitog formiranja i pridruživanje stranim paravojnim ili parapolicijskim organizacijama. Uhićena osoba Adnan Čatić, povratnik sa sirijskog ratišta, doveden je u prostorije SIPE radi kriminalističke obrade i ispitivanja u svojstvu osumnjičenog, nakon čega će u zakonom predviđenom roku biti predan u daljnju nadležnost tužiteljstva Bosne i Hercegovine. A ministar unutarnjih poslova Turske objavio je da je u Istanbulu uhićen hrvatski državljanin Nenad Petrak, vođa međunarodnog narkokartela. Ministar je na društvenim mrežama objavio da je Petrak uhićen u istambalskoj četvrdi Uskudar. Istaknuo je da je Petrak vođa međunarodnog narkokartela koji prebacuje drogu iz Južne Amerike u Europu i distribuira je po Europi. Vrijednost prodane droge u Hrvatskoj iznosi najmanje 1,6 milijuna eura. Istragom je obuhvaćeno 19 hrvatskih državljana. I za kraj pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje sutra.
Poštovani gledatelji, pratili ste još jedan dnevnik N1 televizije. Svakako ostanite uz naš program, ostanite uz naš portal i društvene mreže. Zajedno smo ponovno sutra. Do sutra, doviđenja.